Nastavljen je pad broja novozaraženih koronavirusom u našoj zemlji, u ovom tjednu za 20%. Jučer smo imali oko 13.000 novih slučajeva, potvrđenih PCR i brzim antigenskim testovima, što je gotovo 3.700 manje. Cijeli posao na očuvanju filmske nacionalne baštine. Danas na zagrebačkom području promjenjivo oblačno, oblačnije ujutro i navečer, a sredinom dana pretežno sunčano. Kad zima uđe u kosti, tu je Flor Experts, najveći parketni centar u Zagrebu. Od Henriksovog mosta prema Močvari nalazi se Alva. Su bili, onda se još radila restauracija kemijskim postupkom. U desetljetih nekako to spreminja na bolje. Potem opravijo danas u sodobni etnom. Sjećam da smo, i to je recimo idealno ako se to može... Krasni, ali i brojne druge nagrade, a u natječaju mogu sudjelovati svi. Vaš radio. Trebamo se ljubiti umjesto se svađati. Zakoračili ste. Dakle, potobilje i vjerujem da sestre na tim područjima. Čini donji prag hrvatskih filmskih 50-ih. Care about us, eat the monster.